Marin Držić najveći je hrvatski komediograf svih vremena. Jedan od najistaknutijih hrvatskih pisaca uopće i najvažnijih autora europske renesansne komediografije. Rođen je u Dubrovniku 1508. godine. Živio je dijelom u Italiji, dijelom u rodnome gradu, a najvećim dijelom negdje između, putujući po Europi od Beča do Carigrada. Umro je u Veneciji 1567. gdje je i pokopan u bazilici svetih Ivana i Pavla, poznatijeg pod imenom Zanipoli. Dramski tekstovi Marina Držića tiskani su do danas u mnogobrojnim izdanjima i prevedeni na mnoge jezike, a najpoznatija Držićeva komedija Dundo Maroje izvođena je u Australiji, Austriji, Bugarskoj, Češkoj, Slovačkoj, Danskoj, Finskoj, Francuskoj, Italiji, Mađarskoj, Nizozemskoj, Njemačkoj, Rumunjskoj, Sjedinjenim Američkim Državama, Švedskoj, Turskoj i Velikoj Britaniji. Umro je kada su Šekspiru bile 3 godine. Molière se rodio čitavo jedno stoljeće poslije. Od njegove smrti do pojave Karla Goldonija proteklo je 1,5 stoljeće. Marin Držić nije rođen u ovoj kući u kojoj se nalazite. Memorijalni muzej posvećen njegovom životu i djelu smješten je ovdje jer je ova kuća, koja je naslonjena na susjednu crkvu Domino, pripadala Dubrovačkoj nadbiskupiji. Pouzdano se zna da je Marin Držić bio rektor te crkve, a da je kuća služila potrebama klerika, pa opravdano možemo pretpostavljati kako se u jednoj fazi života njome i služio. Dom Marina Držića, ustanova u kulturi grada Dubrovnika, ustanovljen je 1989. i posvećen životu i dijelu velikana hrvatske komediografije. Uz pomoć različitih tehnika interpretirani su toponimi iz Držićeva života. Godine iz biografije 1508. do 1567. zabilježene na stubištu. Obiteljsko i rodoslovno stablo. Držićeva urotnička pisma. Rekonstrukcije zbirki predmeta na osnovi sačuvane Držićeve zadužnice. Naznake autorovih kazališnih karaktera na temelju kostima. Suvremene audiovizualne projekcije, čime se od mjesta na kojemu je Marin Držić boravio pokušao ustanoviti prostor inspiracije za posjetitelje doma. Osim kazališnih programa, plakata i fotografija utemeljenih na Držićevim djelima, muzejska zbirka doma Marina Držića sastoji se od slikarskih portreta suvremenih slikara, skulptura malih formata i predmeta primijenjene umjetnosti. Prostor doma uz crkvu Domino u Širokoj ulici osmišljen je na sljedeći način. U prizemlju su dva prostora. Ulazni prostor s infopultom i uvodom u stalni postav, te takozvana kripta, prostorija u kojoj se odvijaju likovne i tematske izložbe, radionice, promocije knjiga i drugi sadržaji. Stalni postav koji prikazuje život i djelo velikana hrvatske komediografije obuhvaća još dva kata. Marin Držić rodio se u Dubrovniku 1508. godine u obitelji trgovaca Pučana. Pišćev otac Marin i majka Anukla iz uglednog i bogatog građanskog roda Kotruljevića imali su 12 djece, od kojih je na životu ostalo 5 braće i 2 sestre. Kako ćemo vidjeti, Marin je nadimak vidra dobio zbog svoje cjeloživotne, vrlo izražene sposobnosti vještog uzmicanja pred vjerovnicima jer je stalno bio u dugovima.
Vidra je, inače životinja, poznata kao jedan od najvještijih plivača i lovaca u brzacima, jezerima, nemirnim i neugodnim vodama. Obitavale su i u rijeci Dubrovačkoj, kamo je Držić, kakve li igre slučajnosti, često odlazio u zaklon pred vjerovnicima. Postavši klerikom 1538. i preuzevši protektorat nad crkvom svih svetih, nakon što je napunio 30 godina, Vijeće umoljenih Dubrovačke republike jednoglasno ga je izabralo za orguljaša stolne crkve Svete Marije, ili kako bi Dubrovčani rekli, katedrale Gospe Velike. Osim kazalištem, uz svoje klerikalne dužnosti, aktivno se bavio i glazbom, kao rektor crkve svih svetih u Dubrovniku. Znao je svirati, kako pišu suvremenici, svaku vrstu instrumenata. Te iste, 1538. odlazi na studij u toskanski grad Sijenu, uz potporu Republike, za što mu je Vijeće umoljenih 24. kolovoza odobrilo jednokratnu pomoć od 30 dukata. Plaća orguljaša u stolnoj crkvi Svete Marije iznosila je 100 perpera godišnje. Arhivski podaci o plaćanjima, plaćama, potporama, a naročito dugovanjima, svi ti novčani i brojčani omjeri nama danas u doslovnom smislu možda ne znače mnogo. Za bolje shvaćanje trebalo bi ih vrijednosno približiti suvremenom slušatelju, ali je činjenica da su najbrojni među pisanim dokumentima vezanim uz Marina Držića i njegovu obitelj, a i riječito govore o njegovu životu i nadimku Vidra. Postoji čitav niz podataka o zahtjevima opatica Svetoga Andrije za isplatom dugovanja, o Dum Marinovu zadiranju u dio majčina Miraza prije odlaska na studij u Sijenu, o nagodbama Držićeve obitelji s njegovim vjerovnicima u Dubrovniku itd. iz godine u godinu. Boravak u Sijeni također je bio vrlo aktivan i pun preokreta za Dum Marina. Tamo je bio sve do 1545. a prvu pisanu vijest o njemu u Sijeni nalazimo 12. lipnja 1541. kada je izabran za rektora studentskog doma Casa de la Sapienza i za studentskog vicerektora sveučilišta. Iste te godine dolazi do neslaganja s nadređenima u domu i na Sijenskom sveučilištu, te do sudjelovanja na sjednici gradskog senata zbog tih razmirica. Ipak, najpoznatiji podatak iz Sijenskog razdoblja ona je o sudjelovanju u predstavi u jednoj privatnoj kući. Po svemu sudeći, radilo se o komediji, a Držić je igrao ulogu ljubavnika. Kako su takve aktivnosti u to doba u Sijeni bile zabranjene, sudionici su oštro kažnjeni. Vlasti su, međutim, bile blage prema Držiću zbog njegovog visokog društvenog položaja. Zato mi danas imamo pisani trag o tome iz zapisnika policijske istrage, što je ujedno i najstariji izvor koji Marina Držića dovodi u vezu s dramom i kazalištem. Thank you.
Držićeva braća, Vice, Ivo i Niko, svi trgovci osim brata Vlaha koji je bio slikar, dožive bankrot 1544. Otac se već prije bio povukao iz trgovine. Iduće godine, 1545. Držić se vraća u Dubrovnik, gdje se ne zadržava dugo. Vratio se u rodni grad, ne dočekavši diplomu na Sijenskom sveučilištu, pa je kratko, samo 4 mjeseca, mijenjao brata Vlaha na mjestu pisara u uredu vunarskog obrta. U rodnom gradu upoznaje uglednog austrijskog grofa Kristofa von Rogendorfa, koji je zbog navodnog neslaganja s Habsburškim dvorom odlučio prijeći Turcima, hineći da ide na hodočašće u svetu zemlju. Da bi vidio svijeta, kako je kasnije sam izjavio, Držić stupi u grofovu službu kao komornik, kameriero, spreman pratiti ga na putu u Carigrad. Kako je Rogendorf u međuvremenu izgladio svoje nesporazume s dvorom, umjesto u Tursku, u Držićevoj se pratnji zaputi u Beč. Na put su, preko Senja, krenuli na Božić te godine. U Beču se Držić zadržao oko 3 mjeseca, pa se, uvjeren kako nije za tu službu, opet vraćao u Dubrovnik. U kolovozu iste godine Rogendorf ponovno dolazi u Dubrovnik, odlučan da ovaj put, nakon novih razmirica s dvorom, pođe u Carigrad. Ponovno uzima u službu Marina Držića, ovaj put kao tumača. U Carigrad stižu koncem rujna. Sve se ovo događalo tijekom 1546. godine. Živopisan i pustolovan život ovih Piščevih godina sam po sebi dovoljno govori o njegovoj osobi i naravi, ali zacijelo i politički obojanim prilikama vezanim uz grofa Rogendorfa i ostale Dubrovčane u Carigradu. Godine 1548. započinje najdulji kontinuirani Držićev boravak u Dubrovniku koji će potrajati sve do 1562. punih 14 godina. Tada se izvode svi njegovi, nama danas poznati, dramski tekstovi. Prva je javnosti bila prikazana komedija Pomet, a glumci iz Pomet družine prikazali su je na placi pred Kneževim dvorom o pokladama 1548. Tekst ove komedije izgubljen je. Iste godine Držić piše pastirsku igru Tirena, također izvedenu pred dvorom, kao i iduće godine, kada je predstavu prekinula jaka bura. Krajem travnja ili početkom svibnja 1550. na piru Martolice Hajdinova Zamanjića izvodi se jedno od književno najbolje komponiranih Držićevih dijela, novela od Stanca. U svibnju te godine Držić se u dokumentima po prvi put spominje kao prezbiter, svećenik. Vjerojatno mu te godine umire otac u dubokoj starosti. Buran i punokrvan Dummarinov život ne nameće ništa od onoga što bismo iz suvremene perspektive mogli dovesti u vezu sa svećeničkim pozivom, ali u renesansno doba to je bilo uobičajeno. Često su po obiteljskoj tradiciji klerikalnim zvanjima pristupali upravo intelektualci i umjetnici, jer su odricanjem od formalnog braka i obitelji imali financijsku neovisnost i način života prilagodljiv s pisateljskom, umjetničkom ili intelektualnom pozivu.
pokladama 1551. Izvedena je danas najpoznatija i najhvaljenija komedija Dundo Maroje, a izvela ju je Pomet družina. Pometnici, kako ih je sam Držić nazivao. Za razliku od komedije Pomet, u izvedbi iste družine, na otvorenoj pozornici pred Kneževim dvorom, Dundo Maroje doživljava svoju praizvedbu u gradskoj vijećnici na prvom katu dvora, u posvećenom prostoru dubrovačke vlasti. Premda je tekst izgubljen, drži se da je Dundo Maroje nastavak komedije Pomet s nekoliko istih lica i istim nositeljem prologa, Negromantom od Velicijeh Indija. Iste godine u Veneciji izlazi jedina za života tiskana Držićeva knjiga. Pjesni Marina Držića ujedno stavljeni s mnozim druzim lijepim stvarmi. Radi se o pretežno lirskom, većinom petrarkističkom kanconijeru, a u istom su izdanju objavljene i Pastirska igra Tirena, te komediole Novela od stanca i Kako se Venere Božica užeže u ljubav lijepoga Adona u komediju stavljena. Ovom zvučnom šetnjom Dum Marinovim životom i djelom spomenut ćemo i imena glumačkih družina, kao i gradske prostore za koje znamo da su bili mjesta izvedbe. Svjesni smo da je pozornost slušatelja podređena određenom trajanju, pa neće biti mjesta za digresiju o javnom životu mediteranskih urbanih sredina u doba renesanse, kao ni za detaljnije slikanje karnevalske atmosfere, pune maskiranih povorki i glumačkih družina koje su svoje predstave izvodile u određeno vrijeme i na određenim mjestima. Bilo ih je i po vlastelinskim kućama, kao i u onodobnoj Italiji. Boravak u Sijeni i putovanja po Europi imale su utjecaja na našeg Dumarina, pa je stečena iskustva prilagodio dubrovačkoj sredini. U početku njegove kazališne produkcije u rodnome gradu prethodilo je upravo razdoblje boravka u inozemstvu, školovanja, raznih službovanja, putovanja, intriga, dugovanja, čime se stvorilo bogato životno iskustvo. Po svojoj prilici, prije Vidrina povratka iz Sijene, glumačke družine u Dubrovniku formirale su se ad hoc, pa vrlo brzo raspuštale odmah nakon potreba izvođenja predstava. Kazališna je sezona bila vezana najviše uz doba poklada i uz sezonu vjenčanja, pirova, pa su mnoge Držićeve komedije i pastorale pisane upravo po narudžbi, kao pirne komedije. Slična je praksa, iako pola stoljeća kasnije i u nešto drugačijem kulturalnom kontekstu, bila i sa Šekspirom u Elizabetinskoj Engleskoj. San ljetne noći primjerice – komad je blizanac nevjerojatne sličnosti Držićevom Grižuli, s time da je Grižula napisana pola stoljeća prije, a obje su pastorale naručene, pisane i izvedene u kontekstu pirne svečanosti, čemu su podređeni sadržaj i tematika tih dijela. Od Držićevih glumačkih družina istaknuli smo Pomet družinu ili Pometnike, kako ih sam autor naziva. Prema pronađenim podacima, jer ne znamo koliko je i kojom učestalošću bilo repriznih izvedbi, oni su izveli većinu Držićevih dijela u Dubrovniku. Bili su njegova prva i očito najvažnija družina, prva za koju znamo u Dubrovniku, preteča onoga što bismo danas nazivali organiziranim kazališnim životom. Te su glumačke družine činili mladići, neke vlastelini, a neke pučani. Teško je pretpostaviti je li bilo žena, glumica, za razliku od sličnog kazališnog fenomena u onodobnoj Italiji. To je pitanje donekle otvoreno
i nije do kraja istraženo. Osim pometnika, znamo i za Njarnjase, poznate po izvedbi skupa, a znamo i za družinu od Gardzarije, koja je ime dobila po Gardzariji predionici Vune. Pretpostavlja se da se nalazila negdje blizu Straduna, a iz konteksta samih komedija znamo i to da su se tamo izvodile predstave, čak i u okviru pirnih svečanosti. Najposlije, tu je i družina od Bidzara, sastavljena za izvođenje Hekube, jedine tragedije u Piščevu opusu. Dobila je ime po dubrovačkoj vlastelinskoj obitelji Bidzaro, jer su je činili mladi plemići. Izvan vlastelinskih pirova, u kojima su kazališne predstave bile nezaobilazan dio, predstave su se izvodile na raznim otvorenim i zatvorenim gradskim prostorima, pa je kazalište Marina Držića u Dubrovniku imalo i ambijentalni karakter. U 1558. dubrovačke se vlasti protive izvođenju Hekube, Držićeve preradbe istoimene tragedije suvremenog talijanskog autora Lodovika Dolčea, rađene prema Euripidovoj Hekubi. Iz općih napomena i znanja treba naglasiti kako su preradbe dijela drugih autora, posebice kanonskih, u renesansnoj književnoj poetici bile nešto sasvim uobičajeno i smatrale su se autorstvom, kao i prijevodi. Podsjetimo se da je primjerice Šekspir teme i osnovne zaplete svih svojih drama preuzeo iz drugih izvora, a veličinu im dao majstorskom obradom na svim razinama, od dramaturškog do pjesničkog. Vlasti su Hekubu prvi put zabranile 9. ožujka, a potom i 21. svibnja s objašnjenjem kako je takvo vrijeme da ne podnosi uznemirenja. U 1559. družina od Bidzara konačno prikazuje Hekubu. To je zadnji, precizno utvrđen podatak o izvođenju Dumarinovih dijela za njegova života. Zbog ponovnog odlaska u Italiju 1561. Marin se dogovorno, zakonski izdvaja iz svih poslovnih veza s bratom Vlahom. 1562. u prosincu Držić je u Veneciji, gdje će dobiti mjesto kapelana mletačkog nadbiskupa. 1566. krajem travnja ili početkom svibnja nalazi se u Firenci. Tamo piše svojih poznatih 5, odnosno 6 urotničkih pisama toskanskom vojvodi Kozimu Mediciju. Pronašao ih je 1930. u Firentinskom državnom arhivu Archivio di Stato francuski romanist i kroatist Jean Der. Prvo, i po svemu sudeći najduže, nije do danas pronađeno, a u ostalima poziva vojvodu da političko-diplomatskim, personalno vojnim i novčanim sredstvima pomogne srušiti aristokratski režim Dubrovačke republike. Začetak te misli može se u njegovim djelima pratiti u gradaciji sve do Hekube. Pisma su prijelaz s ideja na pokušaj stvarne realizacije. S obzirom na autorov vrlo sadržajan i nemiran život, pa i povezanost s mnogim politički aktivnim ljudima izvan Dubrovnika, sigurno je smetao diplomatski nastrojenoj dubrovačkoj vlasti, poznatoj i po špijunaži, jer dvostruki govor komedija nije više ostajao samo na razini kazališne subverzije.
Međutim, igrom slučaja, kako sam priznaje, mladi je povjesničar Lovro Kunčević 2007. godine u istom Firentinskom državnom arhivu pronašao i peto pismo Kozimu, datirano 27. srpnja 1566. kao i ulomke korespondencije između samog Kozima Medičija i njegova tajnika Bartolomea Končina, a tiču se Držićevih pisama. Time su se poljuljale neke od vladajućih interpretacija, a cijelo to pitanje ostaje otvoreno jer nedostaju pouzdani podaci za mogućnost točne interpretacije. Ono što je sigurno je da su pisma pisana u atmosferi silnoga straha i anksioznosti, gotovo opsesivno, u jednome dahu, datirana su dan za danom. Očito je i on sam čekao odgovor, jer u petom pismu najavljuje da će otputovati prema Dubrovniku, a tamošnjim firentinskim vlastima, dakle i samome Kozimu, prikazuje da je u Firenci ostao 4 mjeseca radi zabave. ...1567. Držić umire u Veneciji, gdje je bio u službi kao kapelan mletačkog nadbiskupa. Okolnosti smrti koja je nastupila 2. svibnja nisu poznate. O smrti, toga datuma i na tome mjestu, izvještava nas Držićev nećak Jere, Vlahov sin, koji je u obiteljskoj genealogiji napisanoj 1603. znao točan dan stričeve smrti, kao i to da je bio pokopan u bazilici svetih Ivana i Pavla. Na vijest o smrti Marina Držića odmah su toplim stihovima reagirali brojni dubrovački književnici. Pjesnika su oplakali stari prijatelj Mavro Vetranović, već spomenut u ovoj zvučnoj šetnji, posmrtnom pjesmom Na preminutje Marina Držića tužba. Zatim njegov mlađi sljedbenik, stonjanin Antun Sasin, u epitafu U smrt Marina Držića, te 2 ugledna člana Dubrovačke akademije složnijeh, Miho Monaldi i Sabo Bobaljević. Marin Držić svojim se komedijama može mjeriti s najvećim svjetskim komediografima, o čemu možda najbolje svjedoči činjenica da se one i danas izvode, što više, svojom živošću i suvremenošću oduševljavaju publiku. Ne samo zbog iznimno vješte dramaturgije, izuzetno ocrtanih komičkih likova, uspjele komike situacije i govora, nego i zbog čestih kritičkih refleksija o ljudskoj sudbini, ironičnih komentara i vidno prisutne vlastite vizije svijeta koja u nekim dijelima prerasta i u pravu kritičku utopiju. Da bi smijehom postigao kritiku i samome žanru dao slojevitost, najprije mora vješto i točno ocrtati svoje sugrađane, kroz njih i ljude svoga vremena, te ljudski rod kao takav. Zato je Marin Držić univerzalno dobar i važan pisac. Zašto
izvan hrvatskih i slavističkih granica, u općoj kulturi Europljana nije prisutan i poznat poput Molijera ili Goldonija, treba pripisati činjenici da pripada malom narodu i malome jeziku, premda su mu djela prevedena i izvođena na brojnim svjetskim jezicima. Od Držićevih djela do danas sačuvana je zbirka petrarkističke lirike, pastorale, Tirena, Venera Jadon, Grižula ili Plakir, te komedije Đuho Krpeta, Pjerin, Mande ili Tripče de Utolče, Arkulin. Autor je i jedne tragedije, Hekube. U red vrhunskih ostvarenja, bitnih za razmjere europske književnosti, idu svakako Pokladna igra, Novela od Stanca, te Skup, a osobito Dundo Maroje. Novela od Stanca, a novela u ovom kontekstu znači šala, nastala na tradiciji srednjovjekovne farse, u književno-povijesnom je smislu pravo malo remek djelo izuzetne originalnosti. U priču o tome kako su dubrovački mladići prevarili nekog starca koji je došao u grad, osim mnogih šaljivih zgoda i razgovora, upletene su i brojne književne aluzije na suprotnosti mladosti i starosti, na odnose između urbane i seljačke kulture, te na nerazriješiv sukob naivnosti i gluposti s jedne strane, te sofisticirane mudrosti koja lako prelazi u lukavost i ironiju, pa i jednu vrstu zloće i manipulacije. Na Plautovu predlošku Skup obrađuje motiv škrtosti, ali to nije samo preradba, nego se složenošću zapleta, vještinom vođenja radnje i izvrsnim dijalozima može smatrati jednom od najboljih svjetskih komedija na tu toliko često obrađivanu temu. Možda je ipak najbolja njegova komedija Dundo Maroje, jer je pisana u najširem zamahu, crta najveću galeriju likova i idejno ima najširi obzor. U jednom od dva prologa komedije, do danas jednome od najzazovnijih interpretativnih pitanja u držičologiji, pokušava obuhvatiti vrlo ozbiljna, čak i sudbinska pitanja ljudskoga opstanka. Govori o dva tipa ljudi, onima nahvao i onima nazbilj, i na svoj karakterističan, dvostruk način koji mu priroda smijeha omogućuje, lukavo kritizira dubrovačko plemstvo, ali tako prepredeno da su oni sami uhvaćeni u stupicu te dvostrukosti. Držić čini da oni sami sebe vide kao prave ljude, ljude nazbilj, no oni sami znaju da to nisu. Nakon Držićeve smrti, pa sve do početka 20. stoljeća, nije poznato da su se njegove komedije izvodilo u Dubrovniku ili izvan njega. Za scensko oživljavanje zaslužan je redatelj Marko Fotez, jedan od idejnih utemeljitelja dubrovačkih ljetnih igara, preko čijih su predstava Držićeva djela ponajviše zaživjela s Dubrovčanima, a oni ih i danas osjećaju dijelom svoga identiteta. Hvala vam na pažnji. Tko želi znati više, ponajviše o samim djelima i uprizorenjima, preporučamo da pročita tekst na prezentacijskim pultovima doma Marina Držića, u prizemlju i na prvome katu u sklopu stalnoga postava. Isti se tekst nalazi i na web stranici muzeja muzej-marindrzic.eu.